Najbolje duševno zdravlje imat ćemo onda kad smo u miru i s Bogom i s drugima. Pa zato je ova tema o obraćenju aktualna upravo za naziv ove emisije. Ko želi imati duboki mir u duši, a onda i dobro duševno zdravlje, treba najprije biti pomiren s Bogom i čak još jedan korak više imati autentičnu ljubav i prema Bogu i prema bližnjemu. Jer osoba koja autentično ljubi ne može biti bolesna u onom negativnom smislu. Ona može trpjeti od nekih bolesti, ali ona je u dubini duše mirna i sretna. Ona i svoje patnje i boli prikazuje Bogu iz ljubavi za obraćenje svijeta. Znači, u dubini duše ima mir i radost osoba koja autentično ljubi, a to su upravo obraćene osobe, osobe kojima je Bog na prvom mjestu. Pa počnimo sa temom, jedna misao svetog Pavla iz njegove poslanice Rimljanima, 12. poglavlje, 2. redak. Preobličavajte se obnovom svoga uma. Sveti Pavo apostol bio je ne samo veliki misionar, nego i veliki poznavatelj ljudske duše. U svojoj poslanici Rimljanima, na početku 12. poglavlja, Pavao poziva kršćane u Rimu, a preko njih zapravo sve nas, da se ne prilagođuju ovome svijetu, nego da se preobličavaju obnovom svoga uma, kako bi mogli uočavati što je volja Božja, što je dobro, ugodno i savršeno. U ovoj rečenici Pavao nas poučava kako se možemo i trebamo mijenjati. Jasno nam daje na znanje da svaka promjena počinje u glavi, odnosno u našem umu koji misli. Poznato je da ideje vladaju svijetom, a ideje su začete u ljudskom umu. Kad nas sveti Pavao poziva da se preobličavamo, odnosno obraćamo obnovom svoga uma, onda nam zapravo želi reći da počnemo drugčije razmišljati kako bismo se drugčije osjećali i kako bismo napokon drugčije počeli živjeti. Takva je naime struktura ljudske percepcije i spoznaje. Kad jedna informacija izvana dođe preko naših osjetila do mozga, onda se odmah aktivira naša afektivna memorija, odnosno naše osjećajno pamćenje, u kojem su pohranjene sve naše svjesne i nesvjesne emocije. Spomenuta afektivna memorija predisponira osobu da najprije donese afektivnu procjenu onoga što joj se događa i da sukladno toj procjeni aktivira emocije koje svojom silinom prisiljavaju osobu na djelovanje, odnosno na težnju prema objektu koji je procijenjen kao poželjan ili na bijeg ako je dotični predmet afektivne procjene doživljen kao opasan. Ovdje treba reći kako je afektivna procjena odveć subjektivna i sebična. Ona ne gleda objektivne vrijednosti, nego sebične interese. Ako se osoba prepusti samo stihiji afektivne procjene, zaustavit će svoj ljudski i duhovni rast i krenut će putem regresije u kojoj se mogu aktivirati svi nerazriješeni konflikti, latentna psihopatologija te infantilno ponašanje. Da se to ne dogodi, potrebno je što prije aktivirati svoju razumsku sposobnost, odnosno u igru uvesti razum koji misli ne samo subjektivno, nego i objektivno. To je razum koji poštuje objektivne vrijednosti, gleda na opće dobro, vidi i priznaje pravo druge osobe, otkriva volju Božju, naslućuje ono što sam Bog želi i traži od čovjeka.
O svemu tome govori Pavao kad nas potiče da se preobrazujemo ili preobličavamo obnovom svoga uma. A svoj um obnavljamo tada kad prisili emocionalnog uma suprotstavimo slobodu racionalnog uma. Emocionalni um misli samo na sebe i traži svoju korist, dok racionalni um misli na Boga i bližnjega i traži objektivne vrijednosti i univerzalno dobro. Mi obnavljamo svoj um svaki put kad ne dopustimo da nas sebične emocije vode i usmjeruju naš život. Aktiviranjem racionalnog uma koji trijezno razmišlja i objektivno prosuđuje, ostvarujemo nužni preduvjet da nas zahvati Božja milost i sukladno našoj dobroj volji u nama nesmetano djeluje. Sveti Pavao nas i u drugim svojim poslanicama poziva da živimo razumno, odnosno da se preobličavamo obnovom svoga uma kako bismo prepoznali volju Božju i odlučili se za ono što je dobro, što je Bogu milo i savršeno. Čovjek se najviše i najbolje ostvaruje tada kad ispunjava plan koji Bog ima s njime, jer to je najbolji mogući plan. Prema tome, tko sebi želi dobro, tko želi biti izgrađena osobnost, tko želi prepoznati plan Boži i tko želi biti spašen, ozbiljno će shvatiti i radosno prihvatiti poticaj svetog Pavla Apostola da se preobličuje obnovom svoga uma. Na putu istinskog obraćenja vrlo važna je tema čista nakana. Da sve ono što radimo, radimo iz čiste ljubavi sa čistom namjerom. Prema svetom Ignaciju Lojolskom, osnivaču družbe Isusove, čistoća ili ispravnost nakane od prvotne važnosti za osobu koja uistinu želi upoznati volju Božju. Čistoću nakane najviše ugrožavaju neuredne sklonosti, pa je zato glavni cilj duhovnih vježbi upravo u tome da se osoba suoči i uz milost Božju pobijedi svoje neuredne sklonosti i svoj život uredi po volji Božjoj. Već u prvoj napomeni odmah na početku duhovnih vježbi Ignacije kaže da se duhovnim vježbama naziva svaki način da se duša pripravi i skloni da odstranimo sve neuredne sklonosti, te da, pošto smo ih odstranili, tražimo i nađemo Božju volju, uredivši svoj život za spasenje duše. Ono što Ignacije naziva neurednom sklonosti jest zapravo požuda ili pohlepa koja prema dogmi o istočnom grijehu sama nije grijeh, nego iz grijeha istočnog izlazi i prema grijehu vodi ili naginje osobu. Ova požuda kao posljedica istočnog grijeha ostaje u osobi i nakon njezina krštenja. Čovjek nije moralno odgovoran za postojanje te požude u sebi, ali je odgovoran za ono što čini sa svojom sklonošću na grijeh. Sveti Ignacije u 16. napomeni duhovnih vježbi kaže da za dušu koja neuredno teži i naginje za nečim, na primjer vlast, čast, grešni užitak, osobni probitak, veoma je korisno ako se svim silama nastoji prikloniti je na suprotnu stranu od onoga čemu je neuredno sklona. To praktički znači da ćemo i psihološki i duhovno napredovati ako se aktivno suprotstavimo svojim neurednim sklonostima. Ova je misao posebno važna u ovo naše današnje permisističko vrijeme kada po ideologiji New Age-a smo skloni previše popuštati emocijama. Tko je sklon oholosti, neka svjesno izabire poslove koji se manje cijene, neka svjesno odluči biti ponizan,
činiti dobra djela ne tražeći zato ni od koga plaću i pljesak. Tko je sklon vladati drugima, neka odabire poslove u kojima će služiti drugima. Tko je sklon senzualnosti i lagodnijem uživanju, neka svjesno čini neka odricanja i žrtve iz ljubavi prema Bogu i bližnjemu. Tko je sklon lijenosti, neka sebi napravi dnevni red u kojem će točno znati što treba činiti svaki dan. Utjecaj podsvijesti u psihodinamici osobe. Jezgra ignacijanske molitve jest čisto ili slobodno srce koje otkriva i ljubi Boga u svim stvarima. Duhovne vježbe dinamički su proces u kojem se osoba uz milost Božju i svoje veliko zauzimanje oslobađa neurednih sklonosti i tako postaje sposobna da ima čistu ili ispravnu nakanu, odnosno slobodno srce. U tom procesu čišćenja duše potrebno je da se osoba pred Bogom, dakle u molitvi, suoči sa svojim neurednim sklonostima, sa suptilnim i skrivenim motivacijama koje pod plaštem dobra zavodi dušu. Osoba se jednom mora suočiti sa samom sobom, odnosno sa svojim požudama i neurednim sklonostima koje su često maskirane i kao takve pod plaštem dobra zavaravaju dušu, uvjeravajući je da čini dobro, a u biti je riječ o sebičnim, skrivenim, nesvjesnim motivacijama. Pod izlikom da radimo za kraljevstvo Božje, mi često gradimo zapravo svoje kraljevstvo. Tu svoju sklonost da zavaravamo sami sebe vrlo je teško otkriti i još teže pobijediti. Osnovni razlog za to leži u činjenici da su neuredne sklonosti ukorijenjene u afektivnim sferama duše i često izmiču svjesnoj kontroli, jer svoje korijene imaju u podsvjesnom ili nesvjesnom svijetu duše. To su takozvani neurotski trendovi koji postoje u osobi kao jaka motivacija koju osoba često nije niti svjesna. Sljedeća tema u ovoj našoj generalnoj temi obraćenju upravo glasi doći k sebi i vratiti se Bogu. Čovjek kao stvorenje dobio jedan zadatak u ovome životu i u ovoj povijesti svijeta. U čemu se sastoji taj zadatak i kako ga izvršavam? Moj je zadatak u tome da dođem k sebi i da se onda vratim k Bogu. Samo sam zato na svijetu. Doći k sebi znači obratiti se, a vratiti se k Bogu znači povjerovati u njegovu ljubav i definitivno ući u zajedništvo vječnog života s njime. Bog mi je dao pamet, razum, inteligenciju da mogu doći k sebi. A doći k sebi znači biti čovjek. A biti čovjek znači umjeti se služiti mogućnostima svojega mozga, svoje pameti. Sveti Pavao u 12. poglavlju svoje poslanice Rimljanima, koji smo na početku čuli, kaže: nemojte se prilagođavati ovome svijetu. Naprotiv, preobličavajte se obnovom svoga uma, da mognete uočavati što je volja Božja, što je dobro, ugodno i savršeno. Evo, isplatilo se ponoviti ovaj tekst jer je zbilja bremenit. Evo pravoga pravila koje trebamo poštivati da bi mogao doći k sebi. Ne smijem se prilagođavati ovome svijetu. Zašto? Zato što se duh ovoga svijeta protivi duhu Božjemu. Ovaj svijet ne živi po Božjim principima. Mlađi izgubljeni sin iz Isusove prispodobe otišao je u daleki svijet i tamo se izgubio. Otišao je od oca i došao u opasnost da prestane biti čovjek.
želio se nasititi onim što su svinje jele, ali ni toga nije imao dovoljno. Kad se čovjek udalji od Boga, u opasnosti je da prestane biti čovjek, da se posve izgubi. Sreća je za ovog mladića bila u tome što je on ipak znao doći k sebi. Isus to lijepo kaže u svojoj prispodobi, došavši k sebi, reče: treba jednom doći k sebi i uvidjeti svoje pravo stanje pred Bogom. Da to postignem, potrebno je ostvariti trostruko obraćenje. Na prvom je mjestu intelektualno obraćenje. Uvidjeti svoje pravo stanje pred Bogom. Promijeniti stari način mišljenja kojim se zaluđujemo i čvrsto odlučiti vratiti se svome Ocu. Drugo je afektivno ili emocionalno obraćenje. To znači prihvatiti srcem ono što sam pameću zaključio. Emocije pokreću osobu na djelovanje. Prvi je korak doći k sebi, ali to nije dovoljno. Treba učiniti drugi korak, ustati i poći svojem Ocu. U tome se sastoji afektivno obraćenje. Pokrenuti se na djelovanje, krenuti pravim putem koji vodi do Boga. Konačno, postoji i treće obraćenje, možemo ga nazvati instinktivnim obraćenjem. Riječ je o tome da dovedem u red svoje nagone, svoje jake strasti, svoje impulzivno i instinktivno ponašanje. Doći k sebi na ovoj razini znači ponašati se humano, a ne instinktivno kao životinja. Prepuštanje nagonskim automatizmima kojim upravlja niži mozak degradira čovjeka. To je lažna spontanost kojom čovjek zaluđuje samoga sebe. Budući da je čovjek slobodno biće, u njega ne postoji animalni život tijela koji bi se isključio iz cjelokupne osobnosti, nego postoji humanizirani život ljudskog tijela. Instinktivno obraćenje znači dominaciju višeg mozga, neokorteksa, mozga koji misli, nad nižim mozgom koji upravlja naše instinktivne reakcije. Čovjek je moralno biće i on mora moralno živjeti jer to može. Naime, u naravi je čovjeka da živi ljudski, a ne animalno, odnosno životinski. S obzirom na svoju građu, niži je mozak stvoren da funkcionira pod kontrolom višeg mozga, kaže Paul Chauchard. Zato viši mozak odlučuje treba li ili ne treba zadovoljiti neku potrebu kad za nju dođu poticaji iz nižeg mozga. Kad Bog od nas traži da živimo moralno, on zapravo traži da živimo kao ljudi. A još nam je ostala jedna tema koja nosi naziv koordinate spasenja. Koje je pravo pitanje? Jednom je neki zakonoznanac, dakle učeni Židov, postavio Isusu pravo pitanje, iako s lošom nakanom, naime da ga iskuša. Isusu je bilo drago to pitanje, a pitanje je glasilo: što mi je činiti da život vječni baštini? Isus je došao na zemlju upravo zato da ljudima navijesti život vječni i da im svojom otkupiteljskom žrtvom otvori put u život vječni. Da se uđe u život vječni, potrebno je ljubiti Boga svim svojim bićem, a to znači i srcem i umom, a bližnjega svoga kao sebe samoga. To je naime čitav čovjek. Vertikala koja ga spaja s Bogom i horizontala koja ga drži u zajedništvu s ljudima. Da čovjek bude spašen, da ostvari volju Božju i uđe u život vječni, on se mora ostvarivati u koordinatnom sustavu Božje vertikale i ljudske horizontale. On mora ljubiti Boga i svoga bližnjega. Boga ljubimo kad živimo po njegovim zapovjedima,
a bližnjega svoga ljubimo onda kad smo mu blizu u njegovoj nevolji. Primjer milosrdnog Samarijanca. O tome nam govori evanđelski izvještaj o milosrdnom Samarijancu u Lukinu evanđelju 10. poglavlje. Čovjek neki upao među razbojnike koji ga opljačkaše i ostaviše napola mrtva. Neki svećenik i levit vidjeli su ga i zaobišli. Oni koji mnogo govore o Bogu nisu Boga prepoznali u ovom izranjenom čovjeku. Tek neki stranac, Samarijanac, sažali se i pomogne čovjeku u nevolji. Isus je tako složio priču da su i njegovi protivnici na kraju morali ispravno zaključiti. Na Isusovo pitanje koji je od ove trojice bio bližnji onome koji je upao među razbojnike, zakonoznanac je odgovorio da je to bio onaj koji mu iskaza milosrđe. Važno je ovdje uočiti kako Isus ispravlja i samo pitanje židovskog zakonoznanca. On je pitao tko je moj bližnji, a Isus ga ispravlja i traži da sebi postavimo pitanje komu sam ja bližnji, odnosno koji je od one trojice bio bližnji onomu koji je upao među razbojnike. Pravi Isusov učenik se pita komu ja mogu pomoći, tko je u nevolji da mu ja budem bližnji. Idi pa i ti čini tako. Ono što je Isus tada rekao ovom Židovu zakonoznancu vrijedi i za nas danas. Idi pa i ti čini tako. Imaj srca za brata u nevolji i sigurno ćeš doći u raj. U Isusovoj prispodobi pobožne i učene Židove posramio jedan stranac, Samarijanac, i održao im lekciju iz najvažnijeg predmeta koji moraju dobro svladati svi koji žele doći u nebo. To je predmet nesebične ljubavi. Tko ne postigne prolaznu ocjenu istog predmeta, ne može doći k Bogu. Ne može ući u život ljubavi kojim živi Bog i oni koji su s njim u nebeskoj slavi. Primjer milosrdnog Samarijanca izaziva nas da budemo bližnji braći i sestrama koji su u nevolji. U život vječni na onome svijetu ući će samo oni koji nauče nesebično ljubiti na ovome svijetu. Netko je mudro rekao da je izgubljen dan u kojem nismo učinili neko dobro djelo ljubavi i milosrđa. Neka nam Gospodin udijeli svoga duha da i mi činimo onako kao što je učinio Samarijanac iz Isusove prispodobe. Evo, govorili smo o obraćenju i o potrebi obraćenja. Evo, ne smijemo zaboraviti da je uz naš ljudski napor, tu je zapravo na prvom mjestu sama Božja inicijativa. Ona nas poziva na obraćenje i ujedno daje nam snagu i milost da se obratimo. Za svetog Augustina njegovi poznavatelji kažu da je bio vatren kao sunce njegove zemlje Afrike, puten i strastven kao njegov narod, bogat u mislima i prožet vatrenom snagom. Augustin je svojim genijalnim umom shvatio da je u životu najvažnije upoznati sebe i Boga. Dugo je lutao tražeći sreću na krivim putovima. U mladosti je bio agnostik, jedno vrijeme je pristajao uz dualistički maniheizam. U mladosti je živio daleko od Boga. Konačno Bog mu je dao milost da shvati i povjeruje u istinu da je ljudsko srce za Boga stvoreno i da će ostati tjeskobno, nesretno i nemirno sve dok se u Bogu ne smiri. Aurelije Augustin rođen je 354. godine u Tagasti od majke Monike, kasnije svetice, i oca Patricija Poganina, a umro je 430. godine u Hiponu u Sjevernoj Africi. Napisao je više od 90 djela iz filozofije, teologije, biblijskih komentara. Najpoznatije mu je djelo Ispovijesti,
ili Confessiones, u kojim je iznio povijest svoga obraćenja i povijest djelovanja milosti Božje u njegovoj duši. Augustin je svjestan da je njegovo obraćenje i novi život kojim je počeo živjeti djelo milosti Božje. Sam o tome kaže: "Tvojoj milosti i tvome milosrđu pripisujem to što si moje grijehe otopio kao led. Tvojoj milosti pripisujem i to što nisam počinio drugih zala, jer što sve ja nisam mogao počiniti koji sam ljubio i beskorisni grijeh." Svako pravo obraćenje polazi od susreta s istinom u kojoj se čovjek nalazi. Međutim, kad je čovjek u grijehu, onda on bježi od sebe, boji se susreta sa samim sobom. I to je Augustin doživio i lijepo opisao: "Ti si pak, Gospodine, mene vraćao k meni samome, izvlačeći me iz mojih leđa kamo sam se bio sklonio da ne gledam sebe u lice. I stavio si me pred moje lice da vidim kako sam ružan, kako iznakažen i prljav, zamrljan i pun čireva." Bog je prema priznanju samog Augustina gurao njegov grijeh njemu pred oči da ga vidi i da ga zamrzi. Augustin nam je drag jer je do kraja iskren kad govori o sebi. Tako on priznaje kako je u isto vrijeme molio Boga da ga oslobodi od robstva grijeha, ali odmah dodavao i drugu molitvu da to ne bude odmah sada. "Bojao sam se naime da me ne bi prebrzo uslišao i prebrzo ozdravio od bolesti požude koju sam volio zasititi negoli ugušiti." Kaže, iskreno priznaje Augustin da se bojao početi živjeti novim životom. "I sam onaj trenutak u koji sam trebao postati drugi čovjek, koliko se više približavao, toliko mi je veću grozu ulijevao," kaže on. Priznaje kako je u sebi osjećao glas nasilne grešne navike koja mu je govorila kako neće moći živjeti bez zadovoljavanja svojih prisilnih strasti. "Misliš li da ćeš moći bez njih?" bio je glas koji je razarao njegovu dušu. Međutim, u isto vrijeme djelovala je na njega i milost Božja koja ga je poticala na istinsko obraćenje Bogu. "Baci se k njemu, ne boj se, neće on uzmaknuti da padneš. Baci se pouzdano, primit će te i izliječiti." Kad je uz milost Božju povjerovao u ljubav Božju i uvidio ljepotu Božje blizine u svojoj duši, s pravom se pitao gdje je do sada bila njegova slobodna volja. "Kako mi je najednom postalo slatko biti lišen slatkoća ludosti mojih. Prije sam se bojao izgubiti ih, a sada mi je bilo veselje napustiti ih." Bog je pogodio Augustina svojom riječju, svojom milošću, a to znači svojom ljubavlju, i Augustin je uzljubio svoga Boga.